Motor Energy DCI-130 uparen je s mehaničkim mjenjačem sa 6 brzina iz proizvoda Renault. Motor Energy DCI-160 uparen je s mjenjačem sa 6 brzina tipa EDC. Motor Energy TCE-200 uparen je s mjenjačem sa 7 brzina tipa EDC. Ta dva EDC mjenjača imaju prednost posebnog upravljanja mjenjačem. Naime, tradicionalni kablovi zamijenjeni su bežičnim sustavom koji radi putem valova. To pruža bolje osjećaj tijekom korištenja mjenjača uz uštedu prostora i težine kako bi se najbolje iskoristio prostor u vozilu.